Programi hrvatskog književnog romantizma naziv je javnog predavanja održanog u Gradskoj knjižnici i to u sklopu programa obilježavanja 20 godina postojanja Hrvatskog povijesnog instituta Podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje. Imanentne logike i te književne epohe shvatimo kao... Svoje izlaganje filolog Marijan Šabić ovoga puta zasnovao je na teorijskim izvorima jednog Nizozemca. Riječ je o profesoru Joepu Lersenu. Zašto? Baš na njegovim teorijskim izvodima, pa on je u svojim novijim radovima pisao s jedne strane o nacionalnom romantizmu, nacionalnim romantizmima kao o poetskom, umjetničkom, kulturnom pojmu. Međutim, s druge strane, piše i o, on kaže, drugoj strani, političkoj strani iste medalje, a to je romantični nacionalizam, znači koji je u Europi od početka do 60. godina 19. stoljeća naročito bujao. I upravo u te vremenske okvire relevantni hrvatski povjesničari kao što je Ivo Frangeš, Slavko Ježić, Miroslav Šicar, Dubravko Jelčić, pa i Vinko Brešić, dakle oni u te vremenske okvire smještaju hrvatski predromantizam i romantizam. Predavanjem se ističe Šabić nastoji prikazati kako se 60. godina 19. stoljeća balansiralo upravo između tendencija nacionalnog romantizma i romantičnog nacionalizma. Pritom ću se služiti tekstovima autora koji su nam, mislim, svima poznati još iz srednjoškolskih klupa, Antuna Mihanovića, Ljudevita Gaja, Ivana Mažuranića, Ljudevita Vukotinovića, Grofa Draškovića i drugih. Sami cilj ovakvih predavanja je približiti javnosti povijest hrvatske književne povijesti, a pitanje je koliko je ona do sad detaljno istražena. Hrvatska književna povijest mislim da je u smislu sinteza dobro istražena. Znači, postoji čak multiperspektivnost. Znači, različiti su autori književno-povijesnih sinteza s različitih točki gledišta objedinili književni niz hrvatske nacionalne književnosti. Ono na čemu je potrebno više poraditi su, kaže, međukulturne veze hrvatske književnosti s ostalim narodima, za što se zasigurno već godinama zalaže i Slavonsko-brodska podružnica Hrvatskog povijesnog instituta.